Tačno prije 7 godina sam stajala ovdje. Bilo nas je oko 60.000. 4 godine prije toga ovdje je bilo otprilike oko 50.000 ljudi, a 2000-te oko 80.000. A Čarobnjak svaki put drugačiji, uvijek nešto novo. U stvari, svaki put bolji i bolji. Jedino što znam jeste da ćemo 25. jula svi uživati. Hotel Nacional nepunih 7 dana nakon izlaska uvršten je na sedmičnu Billboardovu World Album Stop listu i odmah je rankiran kao 8. Mnogo hitova, svaka pjesma priča za sebe. Dino Merlin uvijek bolji nego što je bio prije. Mi ćemo nastojati da napravimo nešto veličanstveno, jer svaki moj koncert na Košavu je imao ambiciju da bude bolji od onog prethodnog. Ja mislim da bi u stvari svaki čovjek trebao prije svega da se takmiči sam sa sobom. Ono po Gandijevoj, budi ti promjena koju želiš da vidiš u svijetu, pa nadalje sve. Dakle, iz tog, taj prvi impuls, ti danas bolji, svijet danas bolji. Da bi sve bilo kako treba, na organizaciji ovog spektakla angažovan je ogroman tim stručnjaka. Posljednje pripreme su pri kraju. Do koncerta će biti sve spremno. To su velike ekipe ljudi, od dizajnera raznih, od raznih umjetnika, od majstora, lajta, od tonaca. Treba skupiti tu suprodukciju na jednom mjestu. Ta produkcija treba da diše. Nije to samo donijeti su skalameriju na jedno mjesto i reći ono, evo sad sve imamo. Znači mora biti jedna nit koja će povezati to sve. To je jedan veliki mehanizam, jako puno ljudi, ja ih pobrojati ne mogu, ali znam ih sve, ko je gdje i ko što može pružiti. Karte su odavno u prodaji, a prema svemu sudeći, stadion Asim Ferhatović Hase će i ove godine biti pun. Koncert Dine Merlina, 25. jula. Hoćemo. Nismo kupili karta, ali hoćemo ići. 25. jula. Planiramo u svakom slučaju ići. Turneja Hotel Nacional od ljeta kada je počela u Primoštenu obara rekorde po broju posjetilaca. Novi rekord se očekuje i na Koševu, a ove godine glavni medijski pokrovitelj je naša kuća, Federalna televizija. Mi na Federalnoj radio televiziji cijenimo kako jeste ovo što Dino Merlin radi već godinama, to jeste zaista isključivo prvenstveno i jedna zaista široka poezija koja je potpuno svojim jezikom čista kao suza razumljiva u svim dijelovima svijeta, u regionu vidimo kako izgledaju ti koncerti, kako oni u regionu okupljaju ljude jedne ka drugima i izbližavaju ih. Mislim da je ovo spoj jako dobrih stvari u medijskom i u poetskom smislu. Dino Merlin ostaje jedini izvođač koji je 3 puta napunio stadion Asim Ferhatović Hase, a sada se priprema da to učini i 4. put. Čarobnjak je izgleda ponovo pripremio tajni napitak koji će podijeliti sa svima koji budu s njim 25. jula. A mislim da napitak i neće biti potreban, jer čarolija već postoji.